Kuća koja je namještena sa namještajom između 80 i 100 godina, kovačnica, kljeti, stara peć, stari mlin, prostor koji se zove žitna kuća, tri stara ambara koji su pretvoreni u postavu galerija od mojih dragih prijatelja umjetnika koji se danas sakupilo 32 u rekordnom broju. Pročulo se o Brodiću i Karlovčanima nadaleko. Onaj tko jednom dođe zaljubi se u dvorište, prirodno okruženje, gostoljubivost. Mir, ali i inspiraciju pronalaze i umjetnici. Kako i ne bi kad je Brodić posljednje selo općine Ferdinandovac blizu granice s Mađarskom, baš onakav kakav pamtimo iz priča naših baka. Vrijeme ovdje kao da je stalo, zato ga kistom i na ovoj petoj koloniji neumorno bilježe brojni slikari i kipari. Samouki umjetnik iz Velike Pisanice rado dolazi svake godine. Njegove skulpture u neobičajeno velikim formatima krase dvorište Karlovčanovih. Napravio sam ovu ribu veliku, napravio sam Isusa, pa ne mogu nabrojati, ima toga dosta. Evo, meni se dojmila ova ruka koju ste malo prije izradili, zbog čega ruka ovdje? Pa ruka je, potaklo me to što je ovo kao prezentira staru kovačnicu, pa onda sam stavio ruku, neku malo staračku ruku, da se vidi da je to stari čovjek kovač radi ovdje. Stalni gosti kolonije u Brodiću su i Podravcima dobro poznata dva umjetnika, Josip Gregurić i Mirko Horvat. Nekakvi prozor izgleda, jel? Zimski, ljetni, jesenski, svakakvi, jel? Prozor. Niste prvi puta ovdje na koloniji? Pa nisam. Ja sam ko domorodac. Kakvi su dojmovi? Super. Svaki put je bolje, jel? Sve bolje i bolje. Bolje, sve bolje i bolje. Joža, vi što će to biti, licitarsko srce? Ja ću raditi licitarsko srce, znači kao četvrti mjesec simbol Uskrsa. Tako da bi to simboliziralo na neki način četvrti mjesec rađanje proljeća i tako. Tema je bila slobodna, pa su si umjetnici dali oduška, portret ili trenutačna inspiracija. Ja sam sada drugi puta ovdje i opet mi je lijepo, vjerojatno ću doći opet jer ovo vrijeme kako je sada doista ugodno ovdje u zdravu i sa dragim prijateljima i domaćinima i svima koji su došli ovdje, pa između ostalog i malo slikam. Slobodna je tema, što ste vi odabrali? Pa ja sam odabrao tu jedan motiv iz zdrave, evo dečke, ovi djeca od našega domaćina su skupljali neke kamenčiće pa sam to nekako komponirao ovu jednu kompoziciju, mislim da će to biti evo njima i draga uspomena. Uspomenu nose i mnogi drugi posjetitelji kojih je, kažu vlasnici, sve više. A kako i ne bi kad svaka je etno kućica u dvorištu kod Karlovčana avantura koju treba doživjeti.